istakli smo da ima dva suprotna kraljevstva. Božje kraljevstvo i Sotonsko kraljevstvo. Oba su duhovna i oba su u ovom vremenu nevidljiva očima, ali ipak vrlo stvarna. Pokušali smo objasniti da je sami početak Sotoninog kraljevstva počeo sa arhanđelom zvanim Lucifer, koji je poveo grupu anđela u pobunu protiv Boga i uspostavio suparničko kraljevstvo u oblasti koju Novi Zavet zove nebesa. Taj izraz nebesa se pojavljuje 5 puta u Efežanima poslanici, koja je glavni dio Biblije koji nam daje Božje otkrivenje o crkvi. Mislim da nije slučajnost da se baš tu nebesa tako naglašavaju. Crkva Isusa Krista bi trebala djelovati u nebesima protiv drugog kraljevstva, koje je isto tamo uspostavljeno, i biti od koristi onima koji su zbunjeni. Želio bih naglasiti da je u Bibliji od 1. stiha i nadalje riječ nebo u množini. Postoji više od jednog neba i negdje između naše planete i Božjeg trona u nebu, Božje prisutnosti, postoji suparničko Sotonsko kraljevstvo u opoziciji Bogu. Onda smo u drugom dijelu govorili o glavnim aktivnostima Sotoninog kraljevstva. Jedan od glavnih načina manifestiranja njegove sile je putem vračarstva. Mnogima vračarstvo zvuči zastarjelo kao nešto iz srednjeg veka koje je davno prestalo postojati, ali je to potpuno neistinito. Vračarstvo je vrlo stvarno i mislim da nikada nije bilo aktivnije u ljudskoj povijesti nego danas. Mnoge nacije koje bi se samo jednu generaciju ranije mogle opisati kao kršćanske su danas izopačene intenzivnom aktivnošću vračarstva. Pokušao sam kratko definirati vračarstvo u 3 oblasti. Prije svega kao djelo tijela, jedan od načina izražavanja pale čovjekove prirode, i dao sam 3 ključne riječi za to: manipulacija, zastrašivanje i kontrola ili dominiranje. Cilj vračarstva je jednostavno da kontrolira ljude i da oni rade ono što ti želiš da rade i služi se zabranjenim sredstvima za to. Vračarstvo je u bliskoj vezi sa odmetništvom, to je iskazivanje čovjekove pobune protiv Boga. Prije svega trebamo pogledati tekst u 1. Ivanovoj gdje se ovo najbolje opisuje i najviše opisuje. 1. Ivanova 2 sa početkom na 18. stihu. 1. Ivanova 2, 18. Dječice, posljednji je čas. I kako ste čuli, Antikrist dolazi i već sad su se pojavili mnogi antikristi. Po tome znamo da je posljednji čas. Zapazite da dolazak i djelovanje duha Antikrista bivaju sve intenzivniji što smo bliže kraju vremena. Od nas su izišli, to su ovi antikristi, a nas je crkva Isusa Krista. Od nas su izišli, ali nisu pripadali nama, jer da su pripadali nama, ostali bi s nama. Ali se to dogodilo da na njima postane očito da svi ne pripadaju nama. A vas je pomazao Sveti i svi imate znanje, ili svi znate, što bi moglo biti ispravno za prevesti. Ne pišem vam ovo kao da ne znate istine, nego jer je poznajete i jer znate da nikakva laž ne dolazi od istine. Ko je grdni lažac ako ne onaj koji niječe da je Isus Krist? Ko niječe Oca i Sina, taj je Antikrist. Kogod neće Sina, nema ni Oca. Ako priznaje Sina, ima i Oca. Dozvolite mi da prije svega pokušam kratko objasniti stvarno značenje tog čudnog izraza Antikrist. Trebate znati prije svega da riječ Krist dolazi od grčke riječi Hristos, što je točno odgovarajuća riječ za hebrejsku riječ Mešijah, što znači, odakle smo dobili riječ Mesija. Začuđuje
je koliko mnogo Židova i kršćana ne shvaćaju da je Mesija i Krist samo dva različita načina nazivanja iste stvari. Kad mi kažemo antikrist, to znači antimesija. I možda nam je lakše vidjeti sliku ako upotrebljavamo riječ Mesija. I onda iznova ta prepozicija, i ako ne znaš što je prepozicija, ne brini, u nebo se može stići bez da znaš što znači riječ prepozicija. No prepozicija anti je grčka prepozicija, ima dva značenja i oba su primjenljiva. Prije svega to znači protiv, znači prva uloga je protiv Mesije. Drugo značenje je umjesto. Tako, krajnji cilj je postaviti lažnog Mesiju na mjesto pravog istinskog Mesije. Tako ova sila djeluje prije svega na otklanjanju Mesije i drugo na njegovoj zamjeni lažnim Mesijom. Tako je cijela akcija u dva dijela i kada to počnete shvatati, mislim da ćete vidjeti da je duh Antikrista vrlo aktivno na djelu. Prva faza njegovog djelovanja je da izbaci Mesiju, istinskog, ali bi svi trebali znati da to nije kraj sotonskih namjera. Njegova je namjera da zamijeni pravog Mesiju sa lažnim Mesijom i s tim smo mi suočeni. Postaje očito kad to razumijete da je ova posebna aktivnost Sotone primjenljiva samo tamo gdje se on već propovjedao. Isusa ne možeš odbaciti ako o njemu nisi nikad čuo. U iskušenju Isusa u pustinji na početku njegove službe u Matejevom evanđelju piše da je on rekao Sotoni: odstupi Sotono, ili ukloni se iza mene, što je uobičajen način prevođenja, ali je potpuno moguće prevesti to i ovako: slijedi iza mene Soton. I ja vjerujem da je to duhovna stvarnost, da gdje god su Isus i evanđelje propovedani, Bog će dozvoliti da i suprotna propaganda slijedi iza toga. Činjenica je da će cijelo čovječanstvo biti prinuđeno da odabere između pravog i lažnog Mesije. To je dio Božjeg načina ophođenja sa nama, ljudima, da on ne isključi pogrešnu mogućnost, već ostavi nama odgovornost da odaberemo ispravnu stvar. Mislim da se ovo potpuno da primijeniti na našu generaciju. Ja vjerujem da će ova generacija na jedan ili drugi način morati doneti odluku, pravi ili lažni Mesija. I duh Antikrista je vrlo aktivan, više nego mnogi od vas i razumiju, pritiskujući nas u pogrešne odluke. U ovom odlomku, koga smo čitali u 1. Ivanovoj 2, možda bi trebali čitati i 1. Ivanovu 4, 2 do 3. 1. Ivanova 4, 2 i 3. Po ovome poznajete duh Božji. Svaki duh koji priznaje Isus Krist, Mesija, došao je u tijelu od Boga je. Svaki duh koji takvim ne priznaje Isusa nije od Boga. Neki prevodi kažu svaki duh koji ne priznaje Isusa Mesiju, skraćeno, ali isto značenje ima.